srijećemo u žitijima svetih. Heroj u duhovnom smislu je onaj koji je spreman da izgubi život svoj, da bi ga zatopio. Hrista radi i evanđelja. Ko se odrekne sebe, uzme krst svoj od Hrista i krene za njim. To je junak, to je heroj. Takav zadobija život i biva postavljen na svjećnjaku crkve da svijetli drugima, da se ne bi zavodili raznoraznim lažnim prezentacijama junaštva i herojstva. Divne primjere svega toga imamo posebno istaknute u žitijima svetih, ali i mnogih drugih koji su na svoj način u svoje vrijeme, a Bogu znanih, to junaštvo, duhovno junaštvo projavili u odnosu na Hrista, ispunjavajući tu spasonosnu zapovijest na koju nas poziva govoreći: ko čuva život svoj, izgubit će ga, a ko ga izgubi mene radi i evanđelja, taj će ga zadobiti.